Mjesna zajednica Vlasinje prije rata pripadala je općini Mrkonjic grad, ali je Dejtonskim sporazumom dodijeljena općini Jajce u Federaciji. Radi se o povratničkoj sredini u koju se vratilo kompletno predratno stanovništvo. Trenutno u Vlasinju živi više od 1000 stanovnika, a najveći problem s kojima se suočavaju su vodosnabdijevanje i cestovna komunikacija. Proces povratka u Vlasinje počeo je i završio 1998. godine. Mještani su zatekli totalno devastirane stambene i objekte komunalne infrastrukture. Tokom minulih 14 godina većina tih problema, zahvaljujući prije svega ličnim naporima Vlasinjana, je riješena. I dan danas, dakle, imamo problem sa vodosnabdijevanjem, to je najveći problem u našoj mjesnoj zajednici. Također, jedan velik problem je pristupni put prema matičnoj općini Jajce, udaljenost od 44 km. Projekat vodosnabdijevanja u Vlasinju pokrenut je davno i trenutno je u završnoj fazi, kao uostalom i izgradnja nove putne komunikacije, čijim će puštanjem u promet udaljenost ove mjesne zajednice od matične općine biti smanjena na prihvatljivih 19 km. Oba projekta realizira općinska administracija u Jajcu. Općina Jajce se prije par godina upustila i u jedan i u drugi projekat hrabro, slobodno i drugačije se ti projekti ne mogu uraditi. Vlasinjani očekuju podršku viših organa vlasti u federaciji, posebno kada je riječ o okončanju procesa deminiranja. Od povratka do danas u ovom naselju, od posljedica eksplozije mina, poginulo je 6 ljudi. Do prošle godine smo završili ovaj bliži dio oko kuća, znači deminirano je, s tim što to nije završeno još. Znači, ostaje nam još jedno veće područje koje je zagađeno. Upravo postojanje mina na tom većem području mjesne zajednice Vlasinje dodatno ugrožava egzistenciju, odnosno smanjuje prostor za rad njenim mještanima. Mi se nalazimo na tom području gdje recimo stočarstvo i najrazvijenije i jedino pored toga što se ljudi bave još poljoprivredom, ali uglavnom je znači stočarstvo osnova. Podršku, posebno kada je riječ o zapošljavanju, o čemu je do sada vodila brigu jedino općina Jajce, očekuju i mladi ljudi Vlasinja. Nadaju se da će u tom smislu budući imati više razumijevanja i od strane ostalih nivova vlasti u federaciji.